Evo izgleda smo opet online. Dobro je sada ponovi prekinja nas stream, kao je obično. No, ništa, mi ćemo spajati ono kako smo mogli i do sad. Nije neki problem, jer znamo dok smo stigli, tako da smo mi samo dalje. Sve opet to sad do vidi, opet najavimo. Znači gotovo, no, to smo, postali smo već sve ova nekadašnja demonstra, nadnaravno biće, ali iz udare do duše legendarna, sad po nazivima, ono kako smo gori, ono, Čeri meduze, svinge, ono, sve to detalje, da ne bi sad govorio iz glave, ono, da bi se neko umišljalo. Samo to su ta bića koja će rješavati mi pet stvari što smo govorili, ono, što smo do sad par godina upozoravali, a vidim negdje, ono, slabo, slabo, presporo to ide. Većinom se ne uzima za ozbiljno, tako da će oni sve to rješavati. Nije problem, svi su poslani, ne znam ja kome šta, točno, Bog nije zna. Točno koliko vrsta, koliko šta, kome, kako, svakome po naosobu. Svakome će po naosobu ići na svoj način, ne Bog nije tako to rješava sve po naosobu. Nakon smrti da nema zajednice više, nema klanjanja, nema ovo ništa, nema ništa ovih zid plača, ovo ono misa, ništa, to se ukida, samo bognjeno na prvom mistu i to je to. I sad su ova demonska bića će u biti djelovati kao neka anđelska bića. Kao zatvornik u Egiptu, kao zatvornik sad, ovo, kao pošast, ovo, kao koronavirus, kao znači, to su sve bića u biti u službi bognjena. Prvo kaj, evo, vidjeli su moć boginje u pravom smislu riječi. U rudari su bili par godina. Sad to je još žešće kada ih pustiš s lanca na praktički. Sad će ne obavi svoj posao bez ikakvog imena, ne može to da se odvrgne. Ne mogu ni, ne treba se bojati nikog ko nije zaslužio. Znači, svi će dobiti po zaslugama. Ne treba se ništa ovi bojati, svaki pojedinac. Bitno da se stavi Bog na prvom mjestu i da neće biti problema, da malo po malo sve ima ovih korijelik, ima ovih koji su ovakvi, onakvi, i ta bića će ih opsjedati, napadati, svašta će raditi. Papi će im rati, nije to govor mržnje, to je normalno, ono je blisko apokaliptično stanje. Znači, upravo sa tim, baš smo im dali naziv, ono, baš kako, znači, ta legendarna bića, iz grčke mitologije, recimo, to je nekako. Jer smo rekli da je to ono, su biti, to je kao film od Veda, kao ublažavanje, umjetnički prikaz vedskih tekstova. Puno čudnije, ali Vede su puno čudnije, nego grčka mitologija kako gledaš. A to je kao zbilja, sveti tekstovi. Tako da smo, ćemo upravo s tim bićima rješava probleme. Tako Bognova je vojevala za Izrael. Na svim načinima. Tako, baš ta bića pa su legendarne. Oni će sad rješava probleme, baš po tim nazivima. Sad, točno ćemo vidjeti, kad dojemo do toga, to smo rekli, kad ćemo točno vidjeti koja su bića djelovala na koga, kad i zašto. Već sam uzmano i pet stvari, znači mafija, naoružanje, bankarski sektor, političari, znači koji nisu stand-up komičari, vamo tu nema. Moram me nasmijavati, znači u nekakvu skladu Milanovića, Trumpa, Johnsona, znači taj džir, Putin čak isto. Iako Putin evo kao djelo ozbiljno, ali se vidi da će Putin čovjek to smijenio. Tako da su manje će biti izloženi ovim, naravno, sad već ne zlim bićima, nego izludare. Znači, oni su sad kao neka anđeoska priča. Pušte na slanca, kasnije će imati privilegije i to udari. Oni se opet vraćaju udari, oni ne mogu biti u istom svitu s nama. Tako da to nema šta. Sve dok je raj zemaljski. Kasnije to druga priča, to ne znam šta je u nebeskom raju. Sad govorimo o raju zemaljskom, što ga stvaramo. Ja sam već tu, nije problem, ali ovo oko mene mi se baš ne sviđa, pa smo mene to pustili. Pustili smo ta bića iz udara, znači niže pobjeka, pa kada ih riješi.
Tako je, to bi se ovaj super izvedeno, tako da nećemo najavljivati smo ono. Samo ćemo govoriti kasnije kad budemo oko, kad bude neki live ili kad bude ovaj, ako bude ovaj, ako se ne bude. Znači ćemo samo reći što smo radili cijekom tjedna, ono što se dogodilo u među vremenu, ono što smo napravili. Tako da ne treba više... Nije više ovaj, samo ćemo objašnjavati što smo napravili, što smo koga smo postali, ko je, šta se dogodilo, tako. Znači, nije više ne spada ovo u nekako skrivenje, nekakve misterije, nekakve proročanstva, nego je već sve obavljeno, samo ćemo javiti ovdje na što se dogodilo. Jer nema smisla, no, već 2-3 godine najavljujemo, a vidimo da se slabo se obraćaju, slabo se stavlja Bogdan na prvom mjestu, to je bilo ono što se dešava. Tako da, pa smo jedno da to poslali, da se to riješi, znači, da riješimo njih 5 stvari što su najvažnije. Da smo stano ponavljali o petom, možete vidjeti na stanu, oni koji prate ono, već znaju o čemu se radi, ono. Oni koji ne prate ono, pa malo će ono vidjeti stara video, ono, majke, i dalje, ono. Tako da nije problem što se tiče toga. Eto, mi sad idemo dalje ovo. Dok smo sigli. Posljedica. Leverrier očito zaključivši da je čitav slučaj podvala ili zabuna, uskliknuo je malo prijaznije. Što? S tom starom murom koja pokazuje samo minute, utrudujete se govoriti o ocjenjivanju sekundi. Moje su sumnje već i previše dobro ošlo. Na ovom mu je Leskarbot odgovorio da ima klatno koju je brojao sekundu. I tu kao ga je i pokazalo se da bi se ono sastoji od kugle, od bjelokosti privezane od svira nulit. Objesio njih točavo i zanjihao. I sad je pokazao da klatno gotovo točno otkucava sekunde. Leverrier se potom čudio kako utvrdio broj sekundi kad nema ničeg što bi ih bilježio. A Leskarbot mi je izjavio da to nije ni malo teško, jer je navikao pipati ljula i brojiti otkucaje. Pa može s lakoćom jednak postupak pak primijeniti na klat. I tako se ispitivanje nastavilo. Liječnik je donio svoj teleskop na pregled zajedno s originalnom bilješkom o pojavi. Sada prekritom u mašću i laudanom. Što više doktor Leskarbut je proračunao udaljenosti planeta od Sunca ispisao na dasci, naime kako mu je manjkalo papira, Leskarbut je običavao svoje račune bilježiti na dasci, poslije ih je uklanjao blanjanjem da bi načinio mjesto za nove. Na početku je Leverrier saznao ono što je želio i vratio se u Pariz da objavi otkriće. Kako se mogao pretpostaviti, ono je izazvalo u svijetu senzaciju i astronomi su u željno očekali priliku da na svoje oči vide novi planet koji je Leverrier okrstio u vulkanu. Tako su između 29. ožujka i 7. travnja godine gospodine 1860. gotovo godinu dana nakon Leskarbutova opažanja teleskopi svijeta bili neprestano se upereni u sunce. U jalovoj nadi da će se vulkan pojaviti kako je to bilo predviđeno astronomskim proračunom. No planetu ni traka. Profesionalni astronomi osjećali su se neugodno. Neki su javno izrazili sumnju da vulkan uopće postoji. Usprkos tome, Leverrier je i dalje izrađivao podrobne proračune o planetu koji sam nikad nije vidio. Povremeno bi iskrsli kakvi izvještaji amatera poput onog što ga je dao Richard Covington, a objavio list Scientific American u Sjedinjenim Američkim Državama. Tada sam živio na području Washingtona i nadgledao neke radove u preriji, nekoliko milja od Fort Vancouvera na rijeci Kolumbiji. Da meni se uzdizao planinski lanac iza kojeg se sunce nalazilo na visini od oko 30 stupnjeva nad obzorjem, kad neki dječak upitao što se to događa sa suncem. Pogledavši u sunce, ugledao sam jedan planet savršen u krugu, dobro omeđen u tamnu mrlju. Promatrao sam je teleskopom dok se kretala do ruba, zagledavajući uniju u vrlo kratkim razmacima samo iz djelovice stisnutim očima. Takvi su izvještaji bili rijetki, nisu uspjeli uvjeriti astronoma.
do nekakve 1877. Leverrier je umro ne ostavivši, ne ostvarivši svoje ambicije da potvrdi postojanje vulkana. Njegovo je zalaganje zato bilo diskreditirano. Međutim, leta gospodin 1878. kad su dva profesionalna astronoma izvijestila da su u lipnju za vrijeme pomrčanja Sunca vidjela vulkan, nagađanja su živjela. Prvi bio James C. Watson sa sveučilišta Ann Arbor u Michiganu, koji je dotad otkrio mnoge asteroide. Kako je vulkan bio strastveno zainteresirao, odlučio je da ga traži za pomrčanje Sunca. Od uvijek je pomrčina najbolja prilika da se vide tijela blizu Suncu, jer se tada i ona najmanja i najtamnija ističu nasuprot tamnijeloj ploči. I tako se zbilo da je James C. Watson u ljetu godine gospode 1878. otputovao u Badlands, u državi Wyoming, upredio svoje će, kako je izračunao, najbolje vidjeti pobočje. Zato bi se na postaji željeznice Union Pacific, koja se zvala Separation, 13 milja, 21 km zapadnije od gradića Ravensa. To mjesto više ne postoji, preostala su samo dva kamena teleskopska postolja zaraštena travu. Međutim, u lipnju 1888. se Separation je bila vrlo prometna postaja, tamo nije stigao samo Watson da bi promatrao pomrčinu, nego je ekspedicija američke mornarice za promatranje pomrčine, koja je taj predio odabrala za svoj logor i koju je predvodio Simon Newcomb, u to vrijeme jedan od vodećih astronoma. Watson je postavio svoj teleskop u malu udubinu od željezničkog pruga nedaleko teleskopa australijskih astronoma. Snažno je puhalo i trebalo je podići zakore protiv vjetra da bi se teleskop zaštitilo od prašine. Ali kad se približio trenutak pomrčine vremenske su prilike za promatranje bile povoljne. Kad je sunce na nekoliko kratkih minuta potpuno nestalo, astronomi su se užurbali da obave promatranja koja su mogli. Nekako na pola pomoći nevotom je iznenada u zvijezdju raka zamijetio dva objekta kojih nije bilo na njegovim astronomskim kartama. Postavio je teleskop i otečao do profesora Newcomba, tražeći da i on potvrdi da ih je vidio. No vrijeme je isticalo, Newcomb koji nije vjerovao u vulkan, kratko se otresao na Watsona i produžio svojim postupom. 5 godina poslije Watson je otkrio da nije samo on nešto vidio. Tada su se u znanstvenim časopisima počela pojavljivati pisma doktora Louisa Swifta iz Rochestera u državi New York. Jedno je od njih počinjalo. Za protekle pomrčine Sunca u njezinoj totalnoj fazi opazio sam u Denveru u Koloradu nebesko tijelo koje nije ubilježeno u Argelanderovim kartama. Po mojem mišljenju to je nedvojbeno dugotraženi vulkan. Sam Watson se proslavio, novine su pozdravljale njegovo otkriće i znanstveni časopisi žurili su da čestite njemu i svih, da observatori, na primjer, u svojim izvještajima o pomoćini nije nimalo sumnjao da je veliko dostignuće profesora Watsona i Swifta. Gospodina Svijeta bilo otkriće onog što je, kako se čini, dugotraženi planet koji se ispriječio između Merkura i Sunca. Međutim, nedugo zatim došlo je do kritičke reakcije i do godine gospodine 1880. kada je Watson umro od upale pluća dok je gradio teleskop da bi nastavio potragu za vulkanom. Većina astronoma bila uvjerena kako je želi da dokaže postojanje nepoznata planeta zvijezdu Petu Kankri zamijenio za vulkan. Premda je nakon Watsona nekoliko profesionalnih astronoma tragalo za vulkanom, nijedan nije ugledao taj planet koji je uporno iznicao. Kada je tako smo i 1915. Albert Einstein objavio svoju opću teoriju relativiteta, objašnjena svjetlobna odstupanja Merkura koja su potakla Levarijera u prvobitnu teoriju. Odstupanje od putanja tog planeta uzrokovalo je sunčevo u gravitacijskom polju. Činilo se da je Levarijerov san da pronađe planet između Merkura i Sunca mrtav. Britanski amater astronom Richard Baum, koji je podrobno proučio priču o planu, vidio ovako. Neki astronomi iz kraja 19. stoljeća nazvali su ga romantičnim planetom. Mislim da su imali pravo.
Bio je to romantični planet, divna romansa. Mogli bismo reći poput potrage takvog astronoma za svetim gradom. Ali mimo toga nije bilo ničeg. Bilo je kao da nam se nebesa neprestano rugali. Možemo vječno tražiti tragove vulkana na nebu, ali su ti tragovi utvare i ništa više. Međutim, kako je Einstein dokazao da je Leverijerova teorija da Merkur ometa neki drugi planet bila pogrešna, što onda je vidio doktor Skamović? Vjerojatno u njegov videokrug ušao je jedan od manjih planeta na nekoj ekscentričnoj orbiti koji postoji između Marsa i Jupitera. I seoski je vjetnik pogrešno protumačio njegovo mjesto u Sunčevom sustavu i pretpostavio da leži između Merkura i Sunca. S druge strane, možda je to ipak bio nov planet. Proba stanovi više ne zure uzamračeno sunce, uzbuđeno se nadajući da će uočiti nešto neobično. Sada upotrebljavaju kamere i potom u miru i bez žurbe proučavaju snimke. Kad je proučavao takvu vrstu snimaka načinjenih za pomračenja u Brazilu, on je gospodin 1966. i u Meksiku i Sjevernoj Karolini ljeta gospodnje 1970. američki znanstvenik dr. Henry C. Curtin iz Downing College-a na Long Islandu zamijenio je određeni broj sitnih svjetlosnih tragova koje su, kako on misli, mogla ostaviti samo mala tijela u blizini Sunca. Tragovi su bili vrlo blijedi, ali je Curtin odbacio mogućnost da su to Kodakove zvijezde, kako su astronomi nazvali grešku u samim fotografskim pločicama. Potraga za vulkanom uništila je mnogi ugled. Pa je Curtinov pristup oprezan. Ipak o tom kako ga je to zainteresiralo, Hawking je nešto što se nije zbilo na mjesecu, nego u zemljinoj atmosferi, možda kao rezultat svojega oblaka ili oluje, ili ulaska meteorita u vidokrug očevidaca i to zato što se u izvještaju spominje samo mjesec, a ne i oblaci ili nebo. Tako je Hawking mogao objasniti pojavu žervasa u izvještaju kao golemu eksploziju na površini mjeseca. Bila to misao za koju je on odlično kvalificiran, budući da se veliki dio njegova rada na New York State University sastojao od proučavanja kratera meteoritskog porijekla na Zemlji. Rečenicom za rečenicom Gervasov je izvještaj pojačao njegovo uvjerenje. Gornji rog se rascijepio, ukazivalo je da udar proizveo praženi i oblak koji su zasjenili dio mjesečeva Srpa od pogleda promatrača na Zemlji. Goruća bakla bijući vatru užareno ugljevje i iskra. Ukazivalo je da su se oslobodili plinovi ili tekućine kad se površina rasprsnula i da su plinovi oko područja eksplozive oblikovali privremenu atmosferu na vodu, što je moglo uzrokovati da mjesec izgleda kao da se uvija ili trza poput ranjene zmije. Premda se neke od pojava, kako su ih ispričali, svjedoci nisu mogli lako objasniti. Hartung je vjerovao da su ljudi iz godine gospodnje 1178 minuta bili jedinim svjedocima stvaranja golemog kratera na mjesecu. Tada se javilo pitanje, gdje se to točno zbilo i postoje li na tom mjestu. Hartung je znao u kojoj fazi bio mjesec 18. lipnja ljeta gospodnje 1180. Bilo je
Gracias.
Dobro, ovdje je malo, malo smo zastali, nema veze, ovo šire stream. Dobro, sad ćemo ga prikiniti. Sad ćemo nastaviti, znamo dok smo došli, pa ćemo mi. Jer, prikinit ćemo stream, jer, nema veze ovo što je išlo. Znamo dok smo došli, pa ćemo kasnije za 5 minuta se morati uvijek. Jer gosti su i stigli pa onda, da sad nećemo ono ispuno još i goste snimati. Dobre, eto, to je to.